The number you have dialed is not in service. Dobro večer, poštovane dame i gospodo, dobrodošli u Stavi. Večeras slušamo vas na 060-500-501. Dvije teme, tema broj 2, vjerujem da će vas interesirati, točnije osoba će vas interesirati, jer o njoj nismo dugo. Pričamo o gospodinu Tomislavu Karamarku. Naime, sud je potvrdio da je Karamarko bio u sukobu interesa zbog MOL-a. Tamo negdje u petom, šestom mjesecu smo imali sličnu temu. Izrazili ste vaše stavove vezano za gospodina Karamarka i većina vas je rekla da ne, da gospodin Karamarko nije u sukobu interesa. Sada je sud to potvrdio, pa ćemo se malo pozabaviti s tim. Točnije, interesira me, naime, u Hrvatskoj za sukob interesa plaćaju se samo novčane kazne i to ne prevelike, 4, 10, 20 tisuća kuna. Kakve bi kazne trebale zaista postojati za sukob interesa gdje neki ljudi eto stave podosta novaca u džep? A tema broj 1. Andrej Plenković potvrdio je dosadašnja nagađanja o tome da će nova vlada imati 4 potpredsjednika. Neslužbeno to su Božo Petrov, Zdravko Marić, Ivana Maletić i Davor Ivo Stier. Čemu toliko potpredsjednika vlada? Je li to dobro ili loše? I koliko će koštati Hrvate 4 takve plaće? 060-500-501. Vraćamo se ubrzo. Ostanite s nama. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Ponovo smo zajedno, dobrodošli natrag u Stav. Tema broj 1. Andrej Plenković potvrdio je dosadašnja nagađanja o tome da će nova vlada imati 4 potpredsjednika. Neslužbeno su to Božo Petrov, Zdravko Marić, Ivana Maletić i Davor Ivo Stier. Pa se sad postavlja pitanje, neki kažu čemu toliko potpredsjednika vlade i treba li ih biti možda više ili manje i koliko će koštati 4 potpredsjednika vlade. Išlo bi se određenim razdvajanjima i spajanjima resora, rekao je Plenković, no nije želio komentirati moguće razdvajanje Ministarstva gospodarstva i na Ministarstvo energetike kako bi se zadovoljio MOST. 060-500-501. Zašto 4 potpredsjednika vlade? Treba li nam 4 potpredsjednika vlade? Je li ih treba biti možda više ili kao u prošloj vladi 2 potpredsjednika ili još manje? Ja bih vas molio da mi se predstavite kada dođete u eter, ko ste, šta ste, odakle zovete i da budete naravno kratki i brzi u izjašnjavanju vašeg stava. Halo, dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Dobar večer, gospodine. Ovo što se tiče sukob interesa, to je širok pojam. Dobro. Zavisi kako komu. Dobro. A da bi se to riješilo, treba ilustraciju provesti u sudu i u državnom odvjetništvu. Evo, imam mnogo primjera. Gospođa Karamarko, tada se Karamarko nije bio ženio. On je to njemu drugi brak. Dobro. Ja ne znam šta je Karamarko tu krivo ko mu je žena učestvovala. To bi bio moj slučaj i vaš isti. Šta ja imam sa to drugom braku ako ona bila u sukobu interesa? To je mala svota koliko su napravili SPD-ovci u svoje vladavine i dobro, mnogi drugi. I zato kažem, širok pojam, a sudstvo ne nam ne vrijedi ni državno odvjetništvo. Budite pozdravljeni. Hvala lijepa, gospodine. Evo, gospodin se osvrnuo na drugu temu, bila mu je interesantna. Slušam dalje, 060-500-501.
4 potpredsjednika vlade. Trebali Hrvatskoj 4 potpredsjednika ili možda više ili možda manje? Slušam vas. Dobar večer. Halo? Halo? Čujem, neko očito mene ne čuje. Ja bih vas isto molio prije nego što zovete, stišite vaš televizor. Nećemo se čuti, doći će do mikrofonije. Vjerujte mi. 060-500-501. Halo? Pričamo o današnjoj izjavi predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića, koji je potvrdio da će nova vlada imati 4 potpredsjednika, neslužbeno su to Božo Petrov, Zdravko Marić, Ivana Maletić i Davor Ivo Stier. Treba li Hrvatskoj 4 potpredsjednika i zašto 4 potpredsjednika vlade? Šta će oni raditi? U prošloj vladi smo ih imali 2, sada 4. Slušam vas, 060-500-501. Halo! Evo, gospodin Plenković se osvrnuo i na prijepornu točku. Halo? Halo? Kod da sam nekog čuo. Osvrnuo se na prijepornu točku Mosta i HDZ-a koja se odnosi na spor s bankama oko švicaraca, rekavši, mislim da su ljudi, kad se radi o konverziji zakonom, već bili adresirani. Sada je bitno da se zaštiti Hrvatska država i hrvatski proračun. Očekujem jasan stav Ministarstva financija koje će voditi taj postupak. 4 potpredsjednika vlade, tako je odlučio gospodin Plenković, odnosno tako su se dogovorili, a mene interesira vaš stav, zašto 4 potpredsjednika vlade? Evo, šta će njih 4 raditi? Ok, 2 koje smo imali u prošloj vladi. Možda ih treba biti više, ne znam, 060-500-501. Halo, dobro večer. Halo. Dobra večer. Dobra večer, izvolite. Ko je s nama? Ivan iz Đakova. Ivane, izvolite. Agronom, rekli ste da kažemo i što smo. Umirovljenik. Umirovljenik, odlično. Ivane, slušamo vaš stav vezano za potpredsjednike. Pa ja ne znam da li će vlada uopće biti formirana. Jer to je, Most je čudnovata biljka. Dobro. Nikad se ne zna kad će ona otvoriti sljedeće, kad će zatvoriti. Dobro. I posebno mi je čudan ovaj Orepić. On je rekao da treba pola pravosuđa pohapsiti da će on to napraviti ako bude ministar unutarnjih poslova. Uh-huh. A znamo da oni imaju ministra pravosuđa Šprlju. Onda će znači i Šprlju uhapsiti. Ja ne znam što taj čovjek priča. Pa da li uopće ministar unutarnjih poslova može nekog hapsiti? Hapsi se na zahtjev državnog odvjetnika. Onda to policija radi, a ne ministar. Kako on nema pojma o pravu, Orepić nema pojma o pravu. Ja ne znam kako, ja nikad ne bi pristao da on meni bude ministar unutarnjih poslova. A što se tiče potpredsjednika vlade, ha, otimačina je za veću plaću. A ja mislim da se to može opet dogoditi, da puno ljudi bude u Saboru i da onda naknadno godinu dana primaju još plaće. Da je to cilj Mosta. Treba li Hrvatskoj 4 potpredsjednika, je li to previše ili premalo? Po vama. Previše je. Da. Odlično, Ivane. Hvala vam lijepa. Evo ga, Ivan se slaže dakle sa većinom ljudi koji su danas eto, po forumima i koje se pitalo okolo, kažu da je to previše. Šta će 4 potpredsjednika vlade? No, slušajem vaše stavove. 4 potpredsjednika vlade, što će oni raditi i što točno radi potpredsjednik vlade? Zašto ih treba 4? Možda više, kaže neko, većina kaže manje. Što vi kažete? Vaš stav na 060-500-501. Halo, dobro večer. Jedan je previše. Jedan je previše. A kamo 5? Vaše ime, gospodine? Luka. Luka. Zašto 4 potpredsjednika? Što vi mislite? Tako da se više more krati. Zbog toga, ha? Tako je, da. Da su trebali se oni složiti dve jače koalicije zajedno da se slože i da jedan put to krene kako treba. U redu. Hvala vam lijepa. Evo ga, niti Luka nije zadovoljan. Kaže, 4 potpredsjednika, da se više može krasti. Ne znam, to je Luka rekao, slušam dalje. Halo, dobro večer. Halo. Neki motori. Halo, dobro večer. Halo. Neko ne čuje od motora. Halo, dobro večer.
Dobar večer, gospodine Ettore. Dobro večer. Anka iz Sesveta. Dobrodošli, Anka. Izvolite. Nije previše 4 potpredsjednike. Ja mislim da je malo i premalo. Dobro. Jer i gospodin Plenković i 2 potpredsjednika sjediće u Briselu. A nijedan od njih nije baš tako oran pa da napusti svojih 50.000 mjesečne plaće, iako po Zagrebu šeću i nisu u Briselu, a ona dvojica jadnika koja ostanu, oni će onda upred pa će raditi i zato mislim da je to premalo da bi bilo još dobro jedno, dvoje, troje postaviti. Mislite, hvala lijepa. Hvala lijepa, gospođo Anka. Mislite da, evo ga, već treća gledateljica koja kaže da nije to dobro. Zašto 4 potpredsjednika? Još uvijek nemamo, dakle, niti službeno zašto 4 potpredsjednika, ali imamo vas, poštovani gledatelji, i vaše stavove. Zašto 4 potpredsjednika u novoj vladi? Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to? Josip. Josip. Tako je. 4 potpredsjednika vlade u ovoj bijednoj siromašnoj državi, to je velika, velika sramota. Jedva je dosta jedan, a ne 4. A i ta 4 će nam ukrasti ovo malo novce što nam je ostalo, podijelit će fotelje i to je to. Eto, HDZ jednako SDP jednako MOST. Samo toliko. Jel nitko od njih neće pitati ni o ovršenim, ni bolesnim, ni gladnima, ni onima koji kopaju po smeću i iseljavaju se iz države. Briga njih za narod. Hvala čenja. Hvala lijepa, Josipe. Josip, čujem da je bio malo uzrujen. Slušam dalje. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to? Ivica iz Požege. Dobrodošli, Ivice. Slušamo vaš stav. Pa ja imam jedan predlog. Recite. Pa da otvorite jednu temu. Naravno, ali to nam možete i na naš mail poslati stav@mreza.tv. Pa ne, ja vam kažem. Ajde, recite. Recite, Ivice. Pa ja bih vas molio sam jednu temu. Da li svi pravoslavci i hrvatski državljani dobro podupiru Miroslava Pupovca i da li je on potkupio izbore? Dobro, hvala lijepa, Ivice. To nam možete napisati na mail. Evo, još jednom ponavljam sve vaše prijedloge za teme koje bi možda voljeli čuti u stavu. Možete poslati na mail elektroničkom poštom stav@mreza.tv. 060 500 501. Pričamo o tome kako je danas gospodin Plenković potvrdio nagađanja da će nova vlada imati 4 potpredsjednika. Trebaju li Hrvatskoj 4 potpredsjednika ili možda više ili možda manje? Zašto ih je toliko? Slušam vas na 060 500 501. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, gospođo. Vaše cijenjeno ime? Ljubica iz Zagreba. Izvolite, gospođo Ljubica. Evo vezi potpredsjednika. Mm-hmm. Ja mislim da je sasvim dovoljno jedan. I dobro, taj neće imati šta raditi. On jedno može kad predsjednik ode da ga zamjenjuje tu i ništa drugo. Mm-hmm. A šta ona trojica? Samo će vući pare bez veze. Mm-hmm. A još bi vas pitala ovo što mi predlažemo i pričamo. Da li to neko negde dalje čuje i da se zna da mi ne govorimo bez veze. Što, gospođo, što vi pišete? Nisam vas razumio. Što mi predlažemo, na stav, dajemo stavove svoje. Da, eto, pa ko nas gleda, čuje, gospođo. Pa vi to negdje ne proslijeđujete. A kome bi proslijedio, gospođo draga? Pa kaj ja znam kome? Pa vašem nadležnome ili neki. Pa naš nadležni nas gleda isto. Gledaju nas možda i neki političari pa će čuti vaš stav pa će reći evo, bila je gospođa Ljubica i baš bi se mogli pozabaviti njenom temom. Možda. Dobro. Ja ne mogu ništa obećati. Hvala lijepa, Ljubice, na vašem stavu. Simpatična Ljubica. Slušam dalje. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, gospodine Ettore. Poštovanje i vama. Ko je to? Branka iz Osijeka. Pa morate me Blanka. Čujem nekako, ali se dugo nismo čuli. Gospodine Ettore, jesu ovi SDD-ovci zaboravili
da, da je kod njih bilo najmanje 10, ja ni nikad nisam mogla nabrojati koliko je bilo tih potpredsjednika vlade. Mm-hmm. Jel se sjećate vi? Mm-hmm. Bilo je već i 6-7 je bilo, mm-hmm. ako se ja ne varam. Mm-hmm. E sad se oni bune što će ovdje biti 4. Ma ne možeš to više slušati. A kad čujem te floskule o krađi, onda mi se kosa na glavi diže. Pa to je strahota. Ko da su samo HDZ-ovci krali, a SDP-ovci ništa, oni su svi pošteni ljudi. Pa to ne može više slušati. I kažem da 4 potpredsjednika uopće nije previše. To je dosta i ne treba više ni manje. Ni vi, to je taman. Moj stav. Hvala lijepa. Hvala, gospodine. Hvala, hvala lijepa, Blanka. Laka vam noć. Evo ga, Blanka je prva koja se večeras slaže u stavu i kaže da je to sasvim u redu, jer da su SDP-ovci imali više potpredsjednika. Slušam dalje. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to? Lijepi pozdrav vama. I vama. Kucijančiću. Ja mislim da je gospodin Plenković totalno promašio. Trebao je najmanje 10 potpredsjednika, pošto je to kvalitetna vlada i kvalitetan premijer, pa bi bilo dobro da je najmanje 10. Hvala lijepa. Hvala vama. Evo ga, 10 komada ih je trebalo biti. Možda do kraja emisije dođemo do još većeg broja. Slušam i dalje. Halo, dobra večer. Trebaju li novoj vladi, točnije Hrvatskoj i Hrvatima, 4 potpredsjednika? Dobro večer. Dobio večer. Poštovanje. Jarane, kako ste? Dobio, vi? Odlično, nikad bolje. Šta ima nova? Pa, ima koju kilicu sam dobio preko ljeta. I šta? I to je to. Vi ste dobro. Dobio. Vi ste dobro? Dobio, ja sam super. Bitno da je zdravlje. Znate šta će vama jeći? Recite, jednu Jarane. Stvar. Recite. Ja ne bi dao ovoj državi ni jednog predsjednika, uh-huh. ni potpredsjednika. Država je u govnima do ovde. Hvala i lijepa. Sad oni... Jarane, morat ću vas skinut. Upravo smo o tome pričali. Imali smo mali video prije emisije o tome kako morate paziti kako se razgovarate. Lijepo bih vas molio da se suzdržite od ružnih riječi. 0605 00501, iako nije baš bio daleko, gospodin Jaran. Halo! Halo! Dobro večer! Dobro večer! Vaše cijenjeno ime? Ante iz Rijeke. Ante, izvolite! Pa evo, ja razmišljam i nikako da shvatim što bi ti potpredsjednici radili. Ali nisam ja najpametniji, valjda je gospodin Plenković puno pametniji, sigurno je obrazovaniji. Možda bi ja bi imao ovakav stav, ovakav prijedlog. Zašto ne bismo imali nad svakim ministrom jednoga potpredsjednika? I onda još lijepo da uvedemo zamjenike potpredsjednika i zamjenike ministara. Pa onda možda, ne znam, još neke pomoćnike i suradnike. Pa pola Hrvatske smo mogli zaposliti u vladi za Isusa Krista. Za čas bismo se spasili od svih dugova i svih nedaća. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Evo ga, Ante, možda u šali, a možda ako ga neko čuje, upravo napravi to što je gospodin iz Rijeke rekao. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, gospođo. Halo, Ankica ovdje, dobar večer. Dobar večer, izvolite, Ankica. Ovako je, ja možda imam jedno suprotno mišljenje. Recite. Ti ljudi koji se predlažu za potpredsjednike uh-huh. vlade, njih nije prepuno, jer svaki od njih će i najvjerojatnije voditi i ministarstvo. Uh-huh. A ovo mu je samo još plus dodatni posao. Toliko sam shvatila jer Goran, gospodin Marić se predlaže kao vjerojatno za ministra financija, predlaže se za potpredsjednika, pa eto, ja pretpostavljam da će svaki od njih imati i tu ulogu kao ministar, a ovo je samo jedan dodatni posao. I to je Hrvatskoj jako potrebno. Hvala lijepa i lako noć. Hvala lijepa, gospođo. Laka vam noć. Evo ga, malo je gospođa obrazložila zašto treba 4 potpredsjednika vlade. Idemo dalje. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, dobrodošli, gospodine. Dobro večer. Vi ste? Jesam u eteru. Jeste, gospodine. Ovdje Marko iz Makarske. Dobro nam došli, Marko, slušamo vaš stav. Evako, još nije vlada ni uspostavljena. Uh-huh. A mi, nami odmah nepravo, što će toliko potpredsjednika. Nikad nismo pitali u onoj vladi šta je radio Grčić, šta je radila Pusićka, šta je radila Opačićka, šta su oni bili
i šta ja znam. Najprije dok sastavimo vladu. Uglavnom izbori su bili, izabrali smo koji su najviše glasova donijeli. I kažemo da je Plenković pametan čovjek. Pa pustimo ga neka sastavi čovjek. A ne odmah obarac nam kaže i postavlja pitanje što ovo, što ono, što zašto je to. Pa on valjda zna. Ali ovo je naša takva emisija, gospodine, da moramo čuti i vaš stav. Evo. Pa, moje mišljenje da treba. Treba. Evo ga, treba. Fino. Zato što možda će neki drugi biti manje, ali otimu je više potrebno. Mm-hmm. U redu, hvala vam lijepa. Još jedan naš gledatelj koji se slaže da trebaju biti 4 potpredsjednika vlade. 060-500-501. Dobro večer. Halo. Pričamo o gospodinu Plenkoviću koji je potvrdio nagađanja o tome da će nova vlada imati 4 potpredsjednika. Neslužbeno su to Božo Petrov, Zdravko Marić, Ivana Maletić i Davor Ivo Stier. Neki su već počeli postavljati pitanje zašto 4 potpredsjednika, treba li Hrvatskoj 4 potpredsjednika vlade. Možda ih treba više, kao što je jedna naša gledateljica rekla 10, možda manje. 060-500-501. Halo, dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer, gospodine. Dobro večer. Dobro večer. Vi ste? Ivica. Odakle nas zovete, Ivice? Ja vas zovem iz Zagreba. Poštovanje, slušamo vas. Živi bili. Ovako. Također. Molio bih vas, slušam tu emisiju i o slaganju vlade. Uh-huh. Ali, ja sa srednjom školom... Uh-huh. Morao sam pročitati uspjeh Njemačke i Engleske. Oni su u 10 godina uspjeli povećati željezo za 1000%. Poljoprivredu za 80%. Ali kako? Izabrali su najbolje stručnjake u poljoprivredi, njih 100. Dobro. Najbolje inženjere, njih 100. Uh-huh. Najbolje farmaceute, njih 100. Tako jedno 500 ljudi. I uspjeli su na polju u 10 godina sa 20 kombajna doći na 320 kombajna. Uh-huh. Evo samo toliko. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, Ivice. Nadam se da je neko gledao ko treba. Halo, dobro večer. Dobro večer, Marica. Marice, dobrodošli. Slušamo vaš stav. Pa ovak, ja sam za i da i bude više od 4. Uh-huh. Ali ne znam šta ovi imaju. I vola bi da stavite drugi put koliko su do sada vlade imale potpredsjednika, pa da se vidi di je bilo 8, di je bilo 7 u SDP-u. Pa onda kovi što zovu, što je krivo, što je HDZ sad na vlasti, nek malo pogledaju svoje. Znate, otkad je Hrvatske, pa nek vide koliko je bilo potpredsjednika. Lijepo, Marice. Recite. I mislim da i treba i više staviti. I više da bih trebalo. A radit će za istu plaću. U redu. Odlično. Kao i ministri. Hvala A lijepa, oni gospođa. Neka prebroje svoje od SDP-a, od kaj je Hrvatske, koliko je bilo potpredsjednika u čijoj vladi, pa nek vide gdje je bilo najviše. A di najmanje. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Vama, gospođo Marice. 060-500-501. Dobro večer. 501, dobro večer. Halo. Da, halo. Stišat samo televizor, gospodine. Evo, utišao sam. Odlično. Vi ste? Ja sam Mirko iz Zaprešića. Slušamo vas, Mirko. Ovako, ja bih htio, vizavi svih ovih što do sada govore, ovako simo i tamo, nešto zapravo ozbiljno reći. Slušam. Gledajte, jedan ministar, predsjednik vlade, koji hoda okolo po raznim sastancima u Europi, bilo gdje, šta, po raznim otvorenjima, tvornica i tako da. On nema vremena sjediti u uredu i gledati svoje stvari. On mora imati ljude koji će mu pripremati materijale. I on mora imati ljude
za razna područja, kao što su recimo financije, što su recimo nacionalni odnosi, što je možda kako zdravstvo, što je, da ne nabrajam, jel? To mogu se izmisliti, a i postoje razna područja gdje poduzetnici moraju biti specijalisti za određena stvari, da mu pripremaju materijale, jer pazite, ljudi pišu predsjedniku vlade svašta, zahtijevaju, mole nešto, šta god, jel? Ta pisma dolaze, neko ih mora pregledati, otvarati i slagati. To mora biti potpredsjednici za razna područja. I svakako ne može biti ni dva, tri nisu dovoljno. Da li četiri ili pet, jer područja ima mnogo i materijala ima uvijek mnogo. Evo, to je ono što sam htio reći. Prema tome, to je to što treba. Hvala lijepa Mirko. Došli smo do kraja prvog dijela emisije. Vjerujem da ćemo se vratiti na ovu temu i nakon reklama, ali tema broj 2. Sud potvrdio, Tomislav Karamarko je bio u sukobu interesa zbog MOL-a. Ostanite s nama, vidimo se uskoro. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag, ponovo smo zajedno, pratite Stav. Tema broj 1, pričali smo o 4 potpredsjednika vlade, trebali ih biti toliko, možda više, možda manje. Možete se naravno vratiti na tu temu. No, tema broj 2, sud je potvrdio, Tomislav Karamarko je bio u sukobu interesa zbog MOL-a. E sad, nevezano za gospodina Karamarka, svi koji su u sukobu interesa ne idu recimo u zatvor, nego samo novčana kazna. I to su neke simbolične novčane kazne od nekih 4000 kuna pa naviše do nekih 40.000 kuna. Pa eto, postavlja se pitanje kakve bi kazne u stvari trebale biti i postojati za sukob interesa. Evo, još jednom podsjetimo, bivši potpredsjednik vlade i predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko danas nije bio dostupan za komentar presude Zagrebačkog upravnog suda koji je dan ranije potvrdio lipanjsku odluku povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa prema kojoj je Karamarko bio u sukobu interesa zbog poslovnih i prijateljskih odnosa sa savjetnikom MOL-a Josipom Petrovićem. Večeras slušam vaš stav vezano za to kako bi kazna trebala biti za sukob interesa u ovom slučaju. Ako ga je sud potvrdio, znači da je gospodin Karamarko neke fine novčiće stavio u džep. Mene interesira kako bi kazna trebala biti za sukob interesa. U Hrvatskoj je to dakle samo novčana kazna. 0605000501. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Halo, stiša televizor. Halo. 0605000501. Vaše cijenjeno ime bih molio. Dakle, zovete i naravno da mi budete kratki i jasni. I pazite kako se razgovarate. Budite kulturni. Lijepo bih vas molio. Halo, dobro večer. Pričamo... Dobro večer. Dobro večer. Ko je to? Stiša televizor, gospodine. Može? A moj ne radi. Vaš ne radi? A nije glasan. Nije glasan. Dobro, čujemo se u svakom slučaju. Jel mogu? Možete, gospodine, izvolite. Evo ovako, za prvu temu. Može. Samo bih vas molio vaše ime. To je jedan gospodin iz Međimurja. Vaše cijenjeno ime bih molio. Nacek. Nacek, izvolite. Ova 4 potpredsjednika, to je samo rezultat Plenkovića da želi zadovoljiti sve one svoje suradnike, da im podijeli fotelje. A još će ova druga ministarstva podijeliti na popola da budu što više
zauzeli te pozicije. I meni se čini da se Plenković već sad gubi s sastavljanjem vlade, a kakvu će vlada biti, to je Bogu dragom u rukama. Znači niste sretni baš. Znamo mi jako dobro kako se s mostom pravi vlada. U redu, hvala vam lijepo gospodine. Još jedan gledatelj koji baš nije presretan ovom odlukom gospodina Plenkovića. 060500501, dobro večer. Halo, dobar večer. Poštovanje gospođo, vi ste? Ovako, ja bi samo ovo rekla. Vi ste, vaše ime bih lijepo molio gospođo. Marija. Marija, izvolite. Da je Njemačka tako radila, davno bi već propala. A ja bi pitala, jel ima Hrvatska pametan narod? Jer je izabrao one koji su nas opljačkani i uništili. Hvala vam lijepa. Hvala vama, gospođo Marija. 060500501. Vidim da vas interesira više tema o 4 potpredsjednika vlade. Kako je danas potvrdio i gospodin Plenković, to će biti neslužbeno. Božo Petrov, Zdravko Marić, Ivana Maletić i Davor Ivo Stier. Treba li toliko potpredsjednika vlade? Što će oni sve raditi? Treba li ih više? Treba li ih manje? Ili tema broj 2. Naime, sud je potvrdio da je Karamarko bio u sukobu interesa zbog MOL-a. U Hrvatskoj se za to ne ide u zatvor. Kazna je novčana. Novčana, simbolična. Mene interesira treba li promijeniti takav zakon i trebaju li oni koji su u sukobu interesa, pogotovo oko nekih stvari, mislim sukob interesa, uvijek se radi o tome da se neki novčić stavi u džep, trebali biti neke drukčije kazne. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to? Pozdrav vama i vašim slušateljima. Hvala lijepa. Eto, uključio bi se malo u... Vaše ime bih lijepo molio, gospodine. Franjo iz Zagreba. Franjo, izvolite Franjo. Vezano za ono prvo temu. Može. Pa bi samo rekao ovako, ukoliko budu ti potpredsjednici radili onako kako je to do sada bila praksa ovih 25 godina, onda bi ja preporučio da nemamo ni jednog, jer da nismo imali ovako vlast kako smo imali, mislim da bi puno bili bogatiji. Uh-huh. Hvala lijepa. Hvala vama, Franjo. Slušam dalje vaše stavove. Dobro večer. 060500501. Dobro večer. Imamo dvije teme, kao i svaku večer. 4 potpredsjednika, danas potvrdio gospodin Plenković. Treba li biti 4 ili to previše ili to premalo? I tema broj 2, sud je potvrdio da je Karamarko bio u sukobu interesa zbog MOL-a. Još što on ima tu pravo žalbe i svega ostalog, no ako se to ipak utvrdi da je to bilo tako, platit će novčanu kaznu. Treba li biti neka drugačija kazna za sve one koji su u sukobu interesa? Je li ovo preblago? Dakle, 4 do nekih 40.000 kuna. Trebali li možda biti zatvorske kazne? Halo, dobro večer. Halo. Halo. Poštovanje, dobrodošli. Dobro večer. Ko je to s nama? Dobro večer. Dobro večer, gospođo. Vi ste? Marija. Odakle nazovete, Marija? Iz Knina. Iz Knina. Slušamo vaš stav, gospođo Marija. Da, ovako... Tema je da su u sukobu interesa, uh-huh, da pogrešno biraju, a kad su bili na vlasti SDP i HDZ, oba su opljačkali ovu državu i dotrali do sirotinje. I bijede, i nereda, i nerada. Hvala lijepa, gospođo. Malo ste pomiješali teme, čini mi se, ali dobro. Tema broj 2 je sukob interesa. Karamarko, sud je potvrdio da je bio u sukobu interesa zbog MOL-a. Vrlo jednostavno, kazna je u Hrvatskoj novčana. Treba li možda mijenjati zakon za one koji su bili u sukobu interesa? Neke druge kazne, neke malo strožije kazne. Jer svi znamo da kad si u sukobu interesa, kada se nešto radi, tu se stavi neki novčić u džep. Halo, dobro večer. 060-500-501. Kakve kazne bi trebale postojati za sukob interesa, osim tih nekih novčanih, kojima nekima koji su u sukobu interesa, su to male svote i zaista im nije teško dati te novce. Evo, danas ili jučer je gospodin Karamarko gledao neki stan od 400 nešto tisuća eura, gledao da li će ga kupiti, da li neće, ne znam, ali pisalo se po portalima i po novinama. Halo, dobro večer!
Halo. Dobro večer. Dobro večer, ko je to? Luka iz Imotskoga. Luka, izvolite, slušamo vaš stav. Gospodine dragi, vi spominjete taj sukob interesa. To vam je jedan zakon samo za lopove političare. Možete li vi doći u sukob interesa? Ne možete. Mogu li ja? Ne mogu. To je samo jedan sud za njih, da i sud ne kači po zakonu, nego ih malo uzme, od, ako su uzeli 100.000, uzme 2-3.000. To je samo za njih. I je to naravno pravilnost u državi. Što se tiče gospodina, da će 4 potpredsjednika vlade, zašto ne uzme ministra unutrašnjih poslova 1, ministra vanjskih poslova, pa ministar gospodarstva, a ne da plus 4 čovjeka budu u vladi. To je najveća glupost. Hvala vam. Hvala vama, Luka. Hvala vam, Luka. Čuli ste Luku i moje stavove na oba dvije teme. Slušam dalje. 0605005501. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Ko je s nama? Marin iz Zagreba. Marine, dobrodošli. Slušamo. E, poštovanje. Poštovanje vama. Ovako. Znači Karamarko. Dobro. Ko je Karamarko? Ko je Marijan? Nitko. Karamarko, zatvor odmah, je li tako? Nema nikakvih sukoba, zatvor. Kad je zatvor u pitanju, to je najbolje. Onda se to poštiva. Novčane kazne ne vrijede. Drugo, 4 potpredsjednika. Pa izdržat ćemo sad opet godinu, godinu i pol, dvije. Pa ćemo vidjeti. Opet ćemo se ponovo i tako. Ja imam 55 godina. Pa ja to neću doživjeti, ali mi se iz ovoga nikad nećemo izvučak, ne budemo imali nekakvu ili stranu, ili japansku, ili ne znam čiju, njemačku vladu, mi smo robovi i tako ćemo ostati, to je to. Svačite me. Hvala lijepa, Marine. Hvala lijepa i vam. Hvala lijepa, Marine. 060-500-0501 i dalje ste dobrodošli s izražavanjem vaših stavova. Tema broj 1. Plenković potvrdio da će imati 4 potpredsjednika. Neslužbeno su to Božo Petrov, Zdravko Marić, Ivana Maletić i Davor Ivo Stier. Tema broj 2. Karamarko bio u sukobu interesa, tako je potvrdio sud. Dakle, u sukobu interesa zbog MOL-a. Platit će neku novčanu kaznu. Treba li to mijenjati taj zakon? Treba li se pooštriti kazne? Sve to slušam na 060-500-501. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, vi ste? Marija iz Čazme. Dobro nam došli, Marija, slušamo. Ja ne znam, žao mi je Hrvatsko. Ja ne znam, eto, HDZ nikako ne valja. A SDP pjeva borbene po šumama i gorama. Šta je nakastio narod? Žao mi je. Ajde, Bog. Doviđenja, gospođo. Hvala. Isto ništa na temu, ali je gospođa rekla istinu. Halo, dobro večer. Halo? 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 Dobro večer. Dobro večer. Vi ste? Zovem iz Zagreba. Pa htio sam malo ovo raščistiti oko Karamarka u sukob interesa. Uh-huh. Ne znam da li da znate da je gospođa od ministra žena 10,5 milijuna kuna dužna, to je znači 1,5 milijuna eura, a ovdje Karamarka za 50.000 neko progoni. I ti ljevičarski novinari nikako praktički da zaštite ove novinare naše Hrvatske, nego samo praktički udaraju po nama. Dokle će to biti tako? To bi vas htio pitati to. Ova emisija se zove Stav, trebali ste izreći svoj stav, a ne pitat. Hvala vam lijepa, gospodine, i doviđenja. Ne znam šta ste time htjeli reći, ja samo prenosim ono što se danas piše po svim portalima i po svim vijestima i na svim televizijama. Halo, dobro večer. Halo? Halo? Netko diše. Halo, dobro večer. 060-500-0501. Dobar vam večer. Pričamo o... Halo? Halo. Dobro večer, ko je to? Stiša, halo? Stiša televizor, gospodine, molim vas. Može? Halo? Stiša televizor. Gospodine?
Samo trenutak. E, slušajte u slušalicu, ne u televizor jer se evo ne ga čujemo. Evo ga, gotovo. Odlično. Dobrodošli, vi ste? Ivan iz Durove. Ivane, slušamo. Ovako, što se tiče sukoba interesa Karamarka, uh-huh. tu nema po meni nikakvih globa novčanih, nego zatvorskih i to strogih zatvorskih. Uh-huh. Najmanje, jer to je radnja protiv države, to je radnja protiv interesa vlastitog naroda, to se treba kazniti kako se kažnjava u istočnim zemljama, tako bi se trebalo kod nas. Znači, svaki čovjek koji je odlučio da bude vladar ove zemlje ili da učestvuje u vladi, treba imati na Trgu bana Jelačića omču i onog trenutka se vezati za tu omču kad pogreši, da metne glavu unutra da se spusti dole. Radikalno, ali vjerujem da se neki... A pazite, a ovo, recimo, sve ove vlade naše do sada nisu udarile u bitnu stvar, a bitna stvar je to da se pobere lova od onih tajkuna koji su uništili ovu našu zemlju. O tome niko ne priča i niko o tome apsolutno ne povede neku diskusiju. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, Ivane. Imamo još malo vremena. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to? Željko Splita. Željko, slušamo vaš stav. Ovako, ja sam pomorsko orijentiran, inače mi je tako i zanimanje. Ovako, jednostavno rješenje za takve. Jednostavno ćemo napraviti ovako. Imamo mi ovih naših starih još trabakula brodova i kako engleska mornarica dovela jedan drakonski zakon, ko pogriješi, onda se drakonski kažnjava. S jedne strane ga se provlači, na drugu stranu ispokobili se broda. Veže ga se za ruke i za noge. I dva čovjeka to rade. Zavisi od brzine, hoće li to oni brzo izvest ili sporije. I koliko je brod čist ispod, znate. Bude i školjaka i tako dalje. Pa sad, prvo povlači nekako ostane živa, drugo sigurno ne ostane. Eto, ništa drugo nego samo malo ga utopati u more, provuđa dva puta i evo ga, rješenje je jednostavno. Nek se malo snima, nek se malo gleda, ako ostane živ, pljesak, dobro je, prošao je, idemo dalje. I više mu ne bi palo na pamet nešto raditi, jel tako? Ako ništa, ostane živ. Tako, jednostavno, umore, živ i gotovo. Hvala vam lijepa. Slušamo dalje. 060-500-0501. Dobro večer. Halo? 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 Neko je bio na telefonu i nestao. Halo? Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to? Mladen iz Josipova. Samo stišajte televizor, Marijane. Marijan nije, nego Mladen. E, Mladen, vidite da vas nisam čuo zbog vašeg televizora. Kakav narod, takva vlast. Suludo bacanje novaca, a do duše da nam treba još stotinjak ministra i tih. Pa i bogati smo, pa ma imamo di trošiti. Hvala lijepa. Hvala vama, Mladene. Hvala vam lijepa. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođo. Ovdje Zorica. Zorica. Moje je mišljenje da Karamarko nije bio u sukobu interesa. Dobro. Ovo iz razloga što na vladi nije donesena nikakva odluka da se Hrvatska povlači iz arbitraže. U sukobu interesa mogla je biti samo njegova supruga. A ne znam da li je u tom trenutku kad je on to predlagao na vladi, ona bila uopće njegova supruga. Prema tome smatram da upravni sud nije donao odluku koja je zasnovana na zakonu, već se radi o političkom pritisku. I smatram da će pred Ustavnim sudom pasti ta odluka. Hvala vam. Hvala vama, gospođo. Evo što stoji u odluci povjerenstva. Iznošenjem osobnih stavova i prijedloga kojima se zalago za povlačenje Hrvatske iz arbitražnih postupaka koji se vode između Hrvatske i MOL-a, osobito na sastanku Vijeća za suradnju održanom 5. svibnja ove godine između predstavnika Domoljubne koalicije i MOST-a, dužnosnik Tomislav Karamarko bio je u sukobu interesa. Tako stoji u odluci povjerenstva. Halo, dobro večer. 060-500-501. Sud je potvrdio da je Karamarko bio u sukobu interesa. Koja je kazna za sve one koji su u sukobu interesa? Naime, u Hrvatskoj samo ćete platiti neku globu. Halo?
Gospodine Kocijančić. Izvolite. Kocijančić, jesam ja u eteru? Je, u eteru ste, izvolite. Recite, ova lijepa žena, devojka u Evropsku uniju, vaša sestra, seka i poluseka. Kocijančić se zove Mija. Nije mi ništa, gospodine, imate li vi neki stav večeras? Ne, imam stava. Izvolite. Samo malo sastavite. Izvolite. Znači, gospodinu Karamarku, ova ljepotica je podmetnuta. A ona nije svjesna toga. Od strane masona, jel da? Tako je. Bravo, mali prica. Kako ja znam. Nisam mali. Nisam, a Boga mi, sumnjo. Nisi glup. Niste ni vi glupi. Hvala vam lijepo. Laka vam noć, gospon. Niste se ni predstavili. Ako svaki put kažete drugo ime. Dobro, idemo dalje. 060-500-501. Dobro večer. Kažu mi da smo došli do kraja emisije. Brzo je prošlo danas, 60 minuta brzo prođe. Vi dalje možete pisati na stav@mreza.tv, slati vaše prijedloge o temama koje bi voljeli čuti u stavu. Možete nas gledati i na našoj web stranici i naravno sutra nas možete pogledati u jutarnjim satima u reprizi. Ja vas lijepo pozdravljam, želim vam ugodnu i laku noć.